Dobrodošli u još jedan podcast. Danas e, razgovaramo o igri, igračkama i poticajnom okruženju kod kuće. Ako se pitaš kako da potakneš svoje dijete da se zaigra više, da se igra bolje, možda da imaš koji trenutak za sebe, ako se pitaš kako urediti okruženje za igru kod kuće, a da maksimalno potiče tvoj e, razvoj tvog djeteta, ali i e, pozitivno utječe na vaš odnos, onda je ovaj podcast pravo mjesto za tebe. Danas ugoštavam jednu divnu ženu, moju dadilju koju obožavam, to je Lucija Šogorić. Lucija je završila preddiplomski studij ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja i trenutno je na diplomskom studiju pedagogije. Pa Lucija, dobrodošla. Hvala ti Tanja što se me pozvala i baš mi je čast snimati ovaj podcast sa tobom. Da, bilo mi je lijepo vidjeti koliko si se razveselila i iznenadila što te pozivam, ali sad želim svima reći. Odnosno, razlog zašto sam Luciju pozvala u ovaj podcast je zato što uh, je pristup koji Lucija ima uh, prema djeci, uh, u ovom slučaju prema moje djeci dok je s njima, uh, je tako jedan predivan pristup. Uopće ne znam kako da to opišem, ali to je jedan suptilan. Uh, Subtelan pristup djeci i određeni način bivanja s djecom koji je toliko čaroban. Lucija, ti voliš Montessori pedagogiju, je tako? Iako znači, mi ćemo danas se dotaknuti dosta Montessori pristupa, no moramo naglasiti da niti ja niti ti nismo se educirale u tom području, no znamo o njemu puno i, i znamo... Um, da koristimo određene elemente a, tog pristupa. Pa evo možda možeš ti ako želiš nešto reći više o, o sebi. Dakle u Montessori pedagogiju sam se zaljubila još prije fakulteta prije nego što sam upisala rani predškolski odgoj kroz jedan posjet vrtiću koji je bio Montessori vrtić najviše me oduševila zapravo prostorija, odnosno soba u kojoj djeca borave u vrtiću, posloženi materijali dostupnost materijala uh -huh. e, određena mjera materijala rijala koja je djetetu ponuđena i e, ono što me uvijek oduševljavalo kao i maleno dijete te e, svakodnevne aktivnosti prelijevanje vode e, različito presipavanje uvijek sam najviše uživala u tim aktivnostima i zato vjerujem da me toliko taj Montessori oduševio Mm -hmm. I ono što znam da te tu u tom prezipavanju svemu tom oduševilo je e, gledanje na tu aktivnost. I ono što vidim kod tebe je to koliko pratiš dijete i koliko ponekad, ma ne ponekad, vrlo često e, moramo učiniti vrlo malo. Dovoljno je da jesmo tu, ja tu riječ bivanje koristim vrlo često e, jer to je način na koji jesmo s djetetom u toj aktivnosti. E, I danas ćemo govoriti jako puno o tome jer na kraju igra igranje, poticajno okruženje kod kuće, jako puno jako, je jako povezano sa uopće načinom na koji gledamo na djeta, a na kraju i odgajamo. Znači, to se ne može odvojiti baš nikako. Tako da mi je jasno što te tu privuklo, jer to i vidim u tvom radu s djecom i na taj način ja gledam djete, a to je jedan drugčiji pristup igri i aktivnostima. I danas ćemo više o tome. Pa možda za početak ajmo krenuti od od same igre što je to igra uh, u odnosu na dijete što je za njega igra pa igra je za dijete e, život ne možemo odvojiti e, igru od života djeteta dakle marija Montessori, i to mi se uvijek jako sviđalo ističe kako je igra e, rad dakle u njenim e, knjigama rijetko pronalazimo riječ igra uvijek spominje u kontekstu igre rad zašto pa dakle i nama odraslima e, osobito zaposlenima Uvijek je rad onaj koji donosi. Uzmimo samo, na primjer, ljude koji rade na nekom polju. Dakle, njima njihov rad pridonosi život, dakle, nove plodove. A upravo je tako i u životu djeteta. E, njegova igra, odnosno taj njegov rad, rad rukama, e, je jako specifičan, jel? I uvijek pridonosi razvoju njegovog mozga i njegove inteligencije samim time, jel? Uh -huh. I to mi je baš zanimljivo uh, naglasi da je uh, djeci igra život. Znači, uh, njima je igra neodvojiva od života, a mi roditelji vrlo često to odvajamo i onda se događa uh, da, uh, da su igračke djeteta ne znam, u jednoj sobi, uh, u spavačoj sobi. I sad očekujemo da se dijete igra u spavačoj sobi. Ali ako gledamo iz ovog stajališta, da je igra djetetu život rad kao što je nama rad, znači život onda nam je jasno da, se ne, da ne možemo uh, igreške staviti samo u sobu, a dnevni boravak je prilagođen nama. Da, tu si sad već evo, dotaknula tu temu poticajnog okruženja eh, koje je neodvojivo eh, od igre. Dakle, da se igra može odvijati, eh, moramo, pripre, moramo osigurati poticajno okruženje. A poticajno okruženje ne uključuje samo fizičko okruženje u smislu prostorije, već i nas kao one koji moramo biti spremni sudjelovati u igri. Ali naravno e, vanjsko okruženje je jako, jako bitno. To možemo vidjeti po nama samima koliko zna utjecati na naše vlastito raspoloženje. A samim time vidimo da utječe na to koliko je djete e, će biti zainteresirano za neku aktivnost, za, nek, za neki poticaj koji mu mi nudimo. Tako da je važno E, prilagodit e, zaista to okruženje koje će e, biti primjereno i djetetovoj dobi i njegovom fizičkom uzrastu da ti materijali koje mu nudimo budu e, dostupni ali i da budu uvijek da to iz, e, okruženje uvijek bude e, da predstavlja nove izazove djetetu da svakako ćemo se dotaknuti još teve poticajnog okruženja i tu imamo baš puno prostora voljela bi se još malo vratiti na ovaj dio da je djetetu igra zapravo život i tu bi voljela da onda roditeljima to pojasnimo još kako to u našem svakidašnjem životu što je to sve igra i kako možemo utjecati na razvoj djece i sad tu dolazimo do ovih aktivnosti Um, odnosno uh, dopuštanja djeci da, da su samostalni pa na primjer uh, djetetu je igra i kada ručamo Njemu je igra, njegov rad, njegov život to da on samostalno si stavi juhu u tanjur, da samostalno si izvadi jaja na tanjur, da si natoči vodu. I to može djete, evo primjer, djeca već od šest mjeseci mogu pit sami. Moje oboje djeca od šest mjeseci pije samo pa mi se ljudi čude kako on uzme staklenu čašu sa, sa deset mjeseci, dvanaest i pije samo i ne baci ju. Baš zato što sam mu dala tu priliku i tu slobodu. I to je... Igra. To je život. Znači, igra je neodvojiva od razvoja e, i ponovno od života. Dakle, svaka situacija u našem životu s djecom ima, ima elemente igre i iskoristiva je. I to je to onda bivanje s djecom gdje i mi dopuštamo da se razvijaju i na najbolji mo mogući način da ih pratimo, ali isto tako onda i dobivamo jedno dijete koje je više suradljivo, je tako, uh, i s kojim nemamo problem da se zaigra. Mm -hmm. Da, da važno, je, važno je istaknuti kako zapravo naša slika o djetetu je ona koja će kreirati njegovu igru. Ako mi uh, smatramo da je djete uh, sposobno, E, onda ćemo mu i nuditi aktivnosti koje će od njega zapravo tražiti da razvija svoju sposobnost ako, mu poka ako pokazujemo da zaista vjerujemo u njega djete će se odvaživati e, od, svaki put odvažiti napraviti korak dalje u nekoj aktivnosti tako na primjer e, nošenje tanjura iz se za suđe pa to zaista izgleda katastrofa kad mi e, prikažemo samo da jedno malo dijete nosi ogroman tanjur ali e, upravo ta aktivnost potiče razvoj najprije njegovog tijela, njegove pažnje, koncentracije. To dijete treba koncentrirano paziti na svaki korak, na način kako drži. Koordinacija. Da, mm. upravo to. Koordinacija oko ruka, jer to je ono nešto jako važno za kasnije, mm. e, za kasnije život i ono što našu djecu čeka u, u, i možda i u školskom sustavu, ali i u budućnosti. Tako da... E, uvijek će ta naša slika o samom djetetu i slika o igri kako mi zapravo gledamo na igru i koliko mi dopuštamo sebi uživati u samoj igri će oblikovati kako će se naše dijete igrati mm -hmm. mi roditelji jako želimo uh, potaknuti dijete da se razvija što bolje i sama se nađemo u situaciji joj nema dovoljno igračaka ok šta da mu kupim da uči bolje a istovremeno što se događa da mnogi od nas uh, ne daju uh, da dijete jede iz keramičkog tanjura ne daju da dijete izvadi samo da dijete natoči nešto samo da dijete spremi suđe iz perilice suđa znači uh, sve te stvari odrađujemo mi za njih i zapravo ih stavim, stavljamo u poziciju nesposobnosti a činjenica je što ih više stavljamo u poziciju nesposobnih, oni su nesposobniji. Znači, s jedne strane ono, kupujemo harpetinu igračaka jer želimo da se razvijaju, želimo da ta naša djeca budu što bolje moguće, odnosno što uspješnija, a istovremeno u svakodnevnim aktivnostima činimo ih manje uspješnim osobama. Tako da to je taj zaključak da je igra život svaki trenutak kod kuće i ako na taj način iskorištavamo svaki trenutak onda su djeca ponašaju se drukčije mm -hmm. i uče, uče svaki taj trenutak mm -hmm. e, jako je zanimljivo kada nešto radimo u kuhinji ili na primjer čišćenje kada mi djetetu damo, damo materijal koji mu je prilagođen, u tom slučaju može biti manja metla, to djete će vrlo rado sudjelovati u aktivnosti koju radi njegova mama ili njegov tata. Jer kad se prisutimo našeg vlastitog djetinstva, uvijek su nas najviše privlačilo ono što rade naši roditelji. Tako je. I upravo zbog toga mi trebamo djeci osigurati prilagođene materijale, dakle manju metlu, manju lopaticu, možda manji za prat pod... moćo <laughs> za prat pod dakle prilagoditi im i onda od njih očekivati da sudjeluju jer ako im dajemo neke stvari koje su prevelike možda će izazvati kod djeteta frustraciju i zato možda neće htjeti sudjelovati ali svakako je važno djecu Uključivate aktivnosti svakodnevnog života. I zato Marija Montessori zato njezina, zato Montessori pedagogija koja toliko ističe aktivnosti svakodnevnog života. Mm -hmm, da, iako mi je zanimljivo kako uh, mnogi od nas ne dozvoljavaju djeci uopće da ulaze u kuhinju, da ništa tamo rade, da otvaraju elemente ne daj Bože, ali onda kad dođu u pubertet izvoli oprat suđe. Znači, ne, ne, želi dijete u kuhinju, pa jer nije nikad njih smjelo u kuhinju. Znači, ono, od tih prvih dana se razvija uopće njihova želja i motivacija da sudjeluju u kućanskim aktivnostima, ali isto tako neizmjerno se potiče njihov razvoj. Evo, mogu dati primjer iz vlastita života gdje je Lin Otkad je prohoda on sprema suđe iz perilice bez problema još gle... sad pazi ovo učenje on znači uzima tanjure i sad vidim da je iznad malenog tanjura veliki a on ima u rukama maleni. i što sad i onda me čak nekad, nekad ga spusti nekad pokuša taj tanjur držati s jednom rukom a s drugom maknu taj veliki da taj mali stavi na mali i onda veliki na veliki, znači, to je toliko učenja. I ja se ne pitam kako da se moje dijete zaigra. pa igra se. Igra se dok živi zajedno s nama. I koliko toga uči. I onda prije si rekla svašta to uči, koordinacija, preciznost, svašta to nešto uči. Ali ono najbitnije mi je što uči, odnosno, što zadovoljava. Zadovoljava potrebu da sudjeluje, da, da pridonosi. I kad nam djeca zadovoljavaju tu potrebu da. Da, da su dio zajednice, da pridonose zajednice, da i oni mogu nešto napraviti i taj osjećaj ja sam kompetentan, tu onda slijedi dobro ponašanje. Znači nemoguće da se dijete onda u tom trenutku ponaša loše i zato često kažem roditeljima ako imate, ajmo reći nered, znači dijete se ponaša nekako neprihvatljivo, probajte zamoliti dijete da vam nešto pomogne i, znači, i pod, podsjetiti ga ajme, ti, te, tebi tako dobro ide pospremanje tog suđa koliko ti to brzo napraviš jer mi možeš molim te pomoć i kad ga pozovemo u to da on pridonosi nečemu nama da pomogne zadovoljavaju se sve ostale potrebe i onda se dijete osjeća dobro zadovoljeno i ponaša se isto bolje da, često djeca, eh, odnosno odrasle ljudi, Moji kolege i kolegice i na fakultetu često imamo taj problem ja to ne mogu. I e, zaista mislim da se taj problem vuče iz djetinstva. Upravo ovakve aktivnosti koje su dovoljno izazovne i koje možda iziskuju naš nadzor da budemo tu. E, su one koje daju djetetu taj osjećaj, ja to mogu. A to je zaista jedan od najvažnijih osjećaja, tojest e, vjerovanja u sebe e, da dijete to može napraviti ono što, najvažnije što će dijete ponesti mm -hmm. e, u život kasnije kada ode jel, iz kuće ili, ili kada se odvoji možda od roditelja ili kada odluči napraviti nešto od svog života imat će to u glavi ja to mogu taj ja to mogu mislim da se baš razvija malenim koracima mm -hmm. ali doslovno kada su Nožice još jako male, malenim koracima. Tako je, tako je. I ne samo to da, da, da se razvija taj osjećaj mogu li ja to ili ne mogu, nego i način na koji mi reagiramo kada dijete prospe juhu, kada mu padne taj tanjur, utječe na to koliko će gledat ono u svom životu na svoje neuspjehe. A svi, mislim, mi zna, možda svi znamo, možda i ne znamo, da uspješnog čovjeka ne čini sreća već jako puno neuspjeha na tom putu i kako se on nosi sa tim neuspjesima da li nakon tog neuspjeha se kritizira i osjeća ogromnu krivnju ili će reći ok ovo nije uspjelo, idem dalje jer ja to mogu. I to je nešto što se, baš to što se razvija od početka u tim ranim danima, u toj igri koja nije u toj jednoj košari puno igračaka, nego u svakodnevnim aktivnostima. I sad ono moram naglasiti ovaj dio kako sam i ja sama mama, koja radi, znači koja radi svaki dan, uh, koja ima jednog malog uh, dječaka kod kuće, znači ne ide u jaslice uh, i, i moram hendlat jako puno stvari bez obzira na to što ja iskreno nemam puno vremena svaki dan razmišljati što ću mu ponuditi, kako će to okruženje biti. I danas sam tebi rekla, a, a, ako možeš policu na kojoj nisam promijenila igračke i sve svašta je na njoj, znači ne stignem napraviti idealno o, o, okruženje, ali, ali taj pristup o kojem mi sada govorimo je moguć. Bez obzira i ako nemamo puno vremena, nije potrebno toliko vrijeme koliko je potrebno, potrebno imati taj drugčiji pogled na dijete jer ja nemam puno vremena, ali dalje mogu vidjeti da, da je tom djetetu potrebno da ono, ono stavi tu juhu, da usporim, da, da kad se igra, da promatram tu igru umjesto da interveniram stalno nešto, ali i do toga ćemo doći. Da, zapravo da. te svakodnevne aktivnosti u koje mi smo primorani napraviti, skuhati, oprati, staviti veš da se suši, pomest možda stan, E, upravo te aktivnosti e, ako pogledamo sa strane djeteta nam mogu služiti za izgradnju odnosa i zato su toliko vrijedne ajmo ih gledat tako ajmo gledat, ok, danas moram pomest sa stan, ali pomest ću ga zajedno sa svojim djetetom i to će mi služiti za izgradnju odnosa i onda više se ne pitamo, joj, jel imam vremena zaista onda ne gledamo to kao neki gubitak vremena ili kao djete koje nam u toj aktivnosti smeta mm. ne, tada nam je djete partner Mm -hmm. a to je zaista jako važno i onda nema te krivnje moram se igrati s djetetom nego ajde mm -hmm. ovo što trebam napraviti To radim i to mi je kod tebe predivno zato što uh, kad, kad ti nama čuvaš djecu ti sve napraviš, znači taj stan je blistav oni imaju tako predivne poticaje, tako predivne igre i onako gledam i zato sam te izvala u ovaj podcast, jer ti živiš s njima. Ali doslovno, znači ono to s Damjanom toliko puta pričam, ona, ja ne znam, znači kako kao, ona sve to stigne s njima, još i rade super stvari. Ono, znači potiče igru, nije da samo ti čistiš, a oni se igraju. Nego ono, s, ti, ti, ti zapravo živiš s njima. Ja ne znam kako to drug reći. Ti baš živiš s njima, evo. Da, e, tako da je to baš predivno. I evo došli smo do tog e, našeg poticajnog okruženja koje je jako važno u odgoju i jako puno i diktira ponašanje djece. Isto tato, tako diktira i koliko ćemo imati vremena e, možda i za neke svoje stvari, i za popit kavu i za namiru skuhati ručak jer tko da je mama ili tata znaju koliko nam je to nekad važno. E, I čak i do igračaka e, kakve su poželjne, koliko i tako dalje pa ajmo malo uh, o tome uh, možda iz svoje perspektive mm -hmm. kako ti vidiš uh, okruženje mm -hmm. kod kuće e, mislim da okruženje kod kuće nagla naglasak kod kuće zato što djeca e, danas su jako malo doma i onda kod kuće im se treba baš e, primarno osigurati ta sigurnost i dostupnost dakle osigurati sigurnu okolinu za učenje maknite one stvari koje ne želite da djeca diraju nemojte da to što djeca diraju nešto što vi ne želite da diraju prekida njihov proces učenja traženja istraživanja zatim mislim da je zaista jako važno staviti na prilagođenu razinu igračke tu mislim na djetetovu visinu, dakle da su mu e, igračke lako dostupne, da ih može dosegnuti, da može uzeti igračke kada želi. I sad kad toliko spominjemo te igračke, e, ne previše igračaka. I to, je, I to je zabluda. Zabluda je da što više e, dajemo da ćemo više učiti. Mm -hmm. e, da će dijete više učiti. To mm -hmm. baš i nije tako. To kod djeteta stvara baš kaos i e, dijete će nam se puno kraće zadržavati u, igre, u, u igri i puno će manje istražiti svaku igračku. Neće izvući onaj maksimum. Mm -hmm. to je, da. I to čak i istraživanja pokazuju da djeca, djeca koja su imala manje igračaka kraj sebe su duže zadržavala pažnju, fokus je bio bolji. Znači istraživala su i učila su bolje. I to je logično zato što ja to uspoređujem, ne znam da li svi imaju to iskustvo, ali uspoređujem kad idem u trgovinu odjeće koja ima ono puno, puno, puno robe. Ja, ja sam izgubljena a onda dođem u trgovinu gdje je ono tu su roze stvari tu onako malo je toga na polici a ne ono hrpetina različite odjeće na jednoj polici ja sam uh, ono uh, manje izbora i lakše izaberem znači ono pogledam aha ovo je tu ovo je tu ovo mi se sviđa ovo ne dok u tim natrpanim trgovinama ja se izbezumim i vjerujem da je tako svima ako imaš deset knjiga ovdje bit će ti teško odlučiti koju uzet i možda ćeš skakati s jedne na drugu ali ako imaš dvije odlučit ćeš puno lakše i istražit ćeš puno lakše isto je s djecom znači ono njihova je inače pažnja kraća i sad još ako je tu toliko igračaka oni jednostavno leteju iz jedne u drugu a ne uđu toliko duboko u niti jednu tako da je poželjno da je ono na vidljivom mjestu nekoliko igračaka ajmo reći oko deset mi imamo kod kuće znači, tu jednu policu koja ima znači, kao ona kvadratna ima četiri police i na nju izvadim neke stvari uvijek su tu negdje magnetne ploče životinjice i to je dostupno i onda ja mijenjam te stvari znači ne, ne toliko redovno kao što sam i prije rekla jer nekad stvarno svi znamo radimo jako puno dođemo doma obaveza je u današnjem načinu života previše i, i nisu, ono zbilja je teško s njima živjeti tako da nisam toliko ažurna ali vidim evo jutros sam vidjela ok tu stoji hrpica igračaka na tim policama nitko se s tim ne igra ok sad je vrijeme da ja to maknem i da stavim nove Zna, i onda ispod uh, i, i ta polica je u dnevnom boravku na podu i onda imam element uh, na kojem je televizija ispod elementa u, u, znači u zatvorenim policama su ostale igračke za kojima uvijek moja djeca mogu posegnuti. I onda ja kad vidim da su im ove što su vani dosadne, spremim ih u tu policu i izvadim nove. I vidim da im to potiče igru baš, baš jako puno. I sada kad, smo, kad sam vam već opisala svoj dnevni boravak, možemo možda s tim početi. Znači, onako kako smo mi kod kuće uredili okruženje, to je da imamo u dnevnom boravku podlogu za igru. Iako sad već, znači, Lin ima skoro dvije godine i on hoda i vrlo malo sjednu na tu podlogu, ali, ali sjednu svaki dan slagat konetiks kojim, ono, kojim je svaki dan tu i baš je ono hit već godinama. Ali isto tako imamo u spavačoj sobi određeni dio, imamo neku kućicu za igru, imamo nekakve lutkice i svašta nešto. Opet ostale igračke imamo u ormaru u sobi, znači da ni u toj sobi nije previše. I sve je, kako bih rekla, sve isplanirano. Znači, ponovno, ja to naglašavam jer znam da će mnogi od njih reći, ali ja nemam vremena. Ponovno, uz tom, to vrijeme koje imam, ja točno znam da je u toj sobi kućica za igru sa figuricama. Da je košara sa nekoliko, nekoliko plišanaca znači, nekoliko iako ih ima više, ali drugi su zatvoreni i može do njih kad god želi. Uh, imamo uh, košaru odnosno krevetić za bebe i, be, i lutke i košaricu u kojoj je odjeća za te lutke. I to je sve. Znači ja točno znam što je tu. Znači nije tu jedna kutija sa hrpu toga. Jer to je kao da mi sve svoje stvari koje koristimo, mobitel, ne znam, knjige... Što još koristimo? Znači ono, bilo kakve svoje stvari držimo u nekoj u, u kutiji i to u dnevnom stoji ta kutija sa hrpu naših stvari. Pa mislim, izgubljeni bismo bili. Znači, um, nije nam ok. Svi znamo kad nam je stan u neredu, uh, da nam je teško to. Uh, tako da, e da, i još sam htjela reći, i u, uh, u dnevnom boravku imamo i njihovu kuhinjicu. I na taj način, zapravo, kada govorimo da je igra, djeci, život, onda ne možemo tu igru... Uh, ovaj, staviti u sobu jer mi ne živimo u sobi znači mi ne držimo svoj mobitel u sobi svoju knjigu šta je, što još volimo doma i televiziju znači ono u dnevnom boravku nam je uh -huh. upravo da dnevni boravak je onaj ili blagaonica sad ove moderne kuće uvijek to bude spojeno to, to su mjesta u kojima se odvija naš život to je mjesto susreta zajedništva uh, najčešće se tu na tom kauču ono idemo zajedno gledati neki film tu se odvija naše zajedništvo, tu ga gradimo. I upravo zbog toga, ako baš ta mjesta natrpamo, ta mjesta u kojima toliko boravimo, ne da će samo stvarati djeci kaos, nego će i nama. I počet će nas te igračke odbijat. Tako da jako je dobro reducirati te igračke kako bi djeca lakše odabirala ono što se ti spomenula i kako bi se zapravo omogućilo i korištenje i kombiniranje različitih igračaka, ali i kako bi se taj odnos između roditelja i djeteta imao prostora odvijati. Jer ako mi zatrpamo prostor, zaista taj odnos neće se odvijati. Samo ćemo, to jest, neće se graditi. Ako ćemo se mi samo fokusirati, aha, djete mi se mora zaigrat, sad ćemo tu, a pa da, pa, ima tu sve ono, 3000 kutija, i sad vaditi, a ja ću u svoju kuhinju, i to je to to nije neki odnos tako, tako u njega ne ulažemo e, dakle ulagati u odnos u ovom kontekstu znači e, djetetu ponuditi onoliko koliko ono može primiti. U mm -hmm. tom trenutku i pratiti koliko dijete može primiti. Mm -hmm. A ne e, očekivati od djeteta da će bivati u, u samom kaosu. Mm -hmm. I definitivno neće se igrati. I kad god na story tako malo posnimam a, s, naš prostor za igru, a, često mi a, pišete kako ste išli raščišćavati igračke i koje to benefite na kraju ima. Ne samo za naš osjećaj slobode, nego i za to kako se djeca zaigraju. Htjela sam se nadovezati na ovo što si rekla kako treba ponuditi onoliko igračaka koliko djete može uh, kako se rekla, ajmo procesuirati, mm. uh, da mu nije uh, previše, nego da potiče razvoj. I, uh, i to ovisi znači, o dobi. Ako je beba malena i ona još leži i tek je predokretanje, onda ćemo staviti oko nje dva, tri poticaja. Uh, ono što ja zagovaram je da, uh, da nije uh, svi želimo tako jako poti, potaknuti razvoj svoje bebe i onda ja se sjećam iz svog života sevom uh, kad je bila malena, uh, malo sam i ja pretjerala i onda na, nabavimo jako puno... Uh, odnosno nabavimo baby gym i toga jako puno visi iznad djeteta. Sve je blještavo, svira, hrpu boja i u principu ono što sam u jednoj edukaciji koja mi je predivna, u kojoj sam plakala koliko, je, koliko na koji predivan način gleda dijete, učila i osvijestila, a to je da kada je beba malena, znači tek pred okretanje, ako mi sve stavimo iznad nje, ona uopće nema potrebu se okretat. I ja sam sa Linom baš pratila to i stavila sam, znači kad je on bio mali i ležao je na podu, ja sam kraj njega stavila, znači legla sam ga na podlugu za igru koju imamo i sada. E, sa strane stavila tri poticaja prilagođena dobi i on je gledao, okretao. On sad ima želju i volju da, da se malo da istegne to ruku sa strane da se može okrene sa, sa strane znači ne kažem da je uh, baby gym nužno loš ali ono što sam ja primijetila kad pro, kad probaš legnuti vidiš sve ovo iznad sebe malo je uh, Prestimulirajuće i što se događa onda su bebe uznemirene, ni nemamo pojma zašto. Tako dakle, da to je taj početak i onda korak po korak djetetu ono damo tri poticaja četiri i to je dovoljno. Znači, ja sam uvijek gledala da na našoj podlozi za igru nisu više od četiri igračke. I sada, ako pogledamo sada je kraj nas nered na podlozi za igru, ali da, u principu nema više od četiri poticaja nema. I tada se djeca mogu igrati puno, puno bolje da tanja često vidim kod tebe na profilu da ističeš baš ono što je jako važno a to je da ako želimo da se dijete igra sa nekim poticajima koji su zatvorenim policama moramo ih izvaditi mm -hmm. ne možemo samo čekati da dijete samo posegne iako se to počne događati onda kada dijete zna da nešto postoji u tom ormaru i kada je već istraživalo neki materijal ali mislim da je jako važno pripremiti taj materijal na način da ga se izvadi, da ga se stavi tamo gdje je djete tu dostupno. Dakle, tu sad ne govorimo o polici koja je otvorena. Dakle, otvorene police su zaista nužna stvar koju trebamo imati u našim kućama kako bi djeci te, e, ti materijali bili lako dostupni. Ali ovdje govorimo o pripremi materijala na stol, na pod, kako bi dijete moglo početi istraživati. Mm -hmm. Da, i sada kad si to uh, pričala, uh, htjela sam se uh, opet vratiti ono kad su uh, igračke samo u sobi. Znači, ponovno, uh, znači život se događa u dnevnom boravku a i sad dijete ne, ne razmišlja kao i mi aha da tamo u sobi mi je lutka pa sad bi mogao ja uzeti lutku i tako dalje znači ne mora mu biti vidljivo nešto znači u dnevnom boravku mora biti nešto i drugo zašto je važno zato se vraćam na ovo da nije okruženje za igru samo u sobi zato što djeca uh, bi sve učinila za našu blizinu znači privrženost je ono način preživljavanja i sad zamisli ono kad je sve to u sobi a u dnevnom boravku nije gotovo ništa to opet spominje znam da mnoge obitelji rade tako znači da je stan znači dijete dođe u stan ili kuću i stan je jednak kao prije e, moramo odustati od te ideje ako želimo održavati razvoj djeteta i, i dijete ne želi ući u tu sobu ili želi da mi idemo s njim znači ono, ono želi biti uz nas ono želi da dok se igra da osjeća tu toplinu iza svojih leđa da smo mi negdje tamo Dijete to jako želi. Zato je važno ono da imamo različite kutke. Evo, mi imamo tu kuhinjicu, pa tu ove police što sam pri, pričala, pa je polica za knjige. Gdje su naše knjige? Dolje su i njihove. Znači, cijeli je stan, nije u neredu, apsolutno, ali je prilagođen i njima. U kuhinjici su stepenice. Da kada god oni žele mogu doći i pridružiti se kuhanju. Znači, stan je oblikovan njima. I, I to je zato što oni žele biti uz nas. Žele. I onda kad se to sve tako oblikuje, onda... Onda ćemo i mi imati prostora uh, za sebe da popijemo tu kavu, da skuhamo taj ručak na, na, na miru, jer, jer njih sam prostor potiče na, na igru i uh, istraživanje. I još kad si to, kod, kod ovog da izvadimo uh, igru igračku, uh, već dugo se spremam snimiti neki reel really ili post na tu temu, a to je. Uh, ja, ja jako volim. Znači, kad sve je pospremljeno. Znači, na polici su igračke. Na podlozi za igru su možda tri četiri. I onda jedan nekakav novi poticaj. Na primjer, puzle, izvadim na uh, mali stol u dnevnom boravku i složim tri puzle. Znači, samo započnem nešto. Ili stavim na podlogu za igru kocke i složim dvije. I pustim kad se dijete probudi. I to je super način za dobiti ih par minuta za sebe. Znači, izvadit poticaj na neko mjesto. Može biti na stol, na stolić u dnevnom boravku, na pod. I može samo izvaditi, a može i započeti samo malo. I onda djete na, na, nastavlja samo. Da, kada djetetu dajemo taj neki potice, neku igračku, ja često izvadim. I onda ono što si rekla, ti bila kada smo pričala, jel, pustim djetetu, ali način na koji se mi odnosimo prema nekoj igre, nekom materijalu, nekom poticaju je onaj način kako će se dijete odnositi. I to sam vrlo često se uvjerila, na primjer, kod pospremanja ako netik se jedan za drugi lijepi. I ako ja krenem tako pospremati, jer je meni zabavno, kad vidim kako se taj magnet lijepi, onda to i lin radi i njemu to počne biti zabavno i na primjer ta tema pospremanja dobro to je potpuno druga tema mm -hmm. ali e, zapravo e, onako kako se mi osjećamo u igri i kako mi pokazujemo to u vezi nekih materijala tako će i dijete i sad to može biti e, u jednu ruku možda pozitivno u smislu očuvanja materijala ali često to znamo upast u zamku pa pokazati previše i tako zaustaviti proces istraživanja i usudim se reći čak i proces uživanja jer mm -hmm. uživanje je usko vezano uz to istraživanje i mi često uživamo u tom procesu istraživanja. Mm -hmm. Ja bih čak i rekla ne samo da, da poremetimo proces istraživanja, nego čak i razvoja. Mm -hmm. Jer a, a, i sad dolazimo do te uloge roditelja u igri. A, iz forum je bio primjer, a, da se malo još vratimo na kako prilagodimo poticaje dobi. A, tvoj primjer koji prije kad smo razgovarale o čemu ćemo pričati, pa si rekla kako si prijelinu. Linu, mm -hmm. znači stavila si Konetics, Uh -huh. i životinje si rekla narada da, da, da. E, pa na, najprije kad sam došla tek kod vas linj još bio manji i samo sam vadila koneteks čisto istraživanje e, kako se magneti lijepe i možda je tu e, pošto vole voli loptice pa on još loptice znao uh -huh. tu i tamo i rušenje to nam je bila glavna aktivnost rušenje Totalno tipično za linovu dobijalu. E, to misliš u smislu, da, samo da ovaj, objasnim, ne da si samo mu nudila svaki dan mm -hmm. konetiks, nego ako si izvadila konetiks, izvadila si samo konetiks za početak, da, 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 da. jer je on istraživao sam taj konetiks, mm -hmm. te, te, taj magnet, tu plastiku, kako se to ljepi. Da, znači upravo, to, upravo to. A, zatim, evo na primjer danas, kada sam primijetila da je lin počeo kombinirati u Konetiks je počeo unositi nove stvari nisam više izvadila samo Konetiks izvadila sam Koneteks i životinjice i to je potaknulo jednu zaista čaroliju mi smo gradili farmu zatim su se životinje penjale po lojtrama zatim smo, Eva je nastavila možda i razvrstavati te životinje dakle, važno je unapređivati igru. E, važno je da ta igra predstavlja djetetu izazov. Jer upravo mu taj izazov, prostor gdje on još nije, e, nije bio, omogućuje taj razvoj. Jer ako nam je igra stano na jednoj razini, ako se e, djete upoznalo s, s jednim materijalom do kraja, onda je važno dodati nešto novo. Važno je to unaprijediti. Mm -hmm. I tu je ono najvažnije, promatranje djeteta. Znači, e, ja obožavam promatra djecu u igri znači ja bih gledala tu igru uh, cijele dane zašto jer tek to sam htjela reći. Puno je važnije promatrat dijete u igri nego se uključivat aktivno. To je prvi korak. Znači, kad, i, I to je ono što si ti vidjela. Znači, gledala si kako se on igra i vidjela si, aha, ok, on istražuje sad taj sam materijal tih magnetnih ploča. Ok, sada sam vidjela, aha, on želi nešto kombinirati, pa ću približiti životinje. Može ćeš sutra, preksutra, aha, možda bi mogla još neki rastresiti materijal pa da životinje hrani. Znači, pratimo djetetov tempo i to se zove scaffolding. Znači, gdje je on, mi podignemo za jednu stepenicu više. Ono što se događa, mi roditelji želimo da se to djete razvija što je bolje moguće i onda sve, sve se daj puno toga sad sve ćemo i konekti se životinje i ovo i ono jer tamo sam na Instagramu vidjela to sve tako treba sve, znači ono ne, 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 baš je važno stat i promatrat dijete što ono uči i onda ćemo vidjeti za ručkom da ono možda uči uh, istražuje kakav zvuk ima vilica s kojom lupka lagano po tanjuru možda ćemo vidjeti da uči preciznost i toliko taj osjećaj ja mogu uh, kada si vadi juhu ili nešto drugo znači onda kad, kada više promatramo nego što se uključujemo onda vidimo gdje sve naše dijete uči tek tada ga možemo poticati puno bolje na razvoj ali ne samo to tek tada dijete osjeti da smo povezani s njime i to se zove svjesno roditeljstvo a ne ono da, da se petljamo u tu igru pa ovako pa vidi ovo vidi ono znači ono možemo se upetljati da pače znači mi možemo ponuditi novi smjer igre kad osjećamo da se to može ali prvo ajmo se vratiti na taj prvi korak malo promatrati dijete što i kako uči da važno je da znamo da dijete puno kreativnije od nas jer kod njega još ta kreativnost e, nije e, na nju nije utjecalo toliko vanjskih podražaja koliko je na našu i zbog toga mislim da je jako lijepo pustiti djetetu da nas vodi u toj igri i e, ono što mislim da je važno da se jednostavno opustimo i e, samo ono što ti često kažeš samo promatramo i mislim da tada kroz to promatranje dijete dobiva poruku okej okay, tusi Znam da se tu imam to sigurno okruženje koje mi je toliko potrebno i toliko važno, ali imam i mogućnost za razvoj. Imam mogućnost, ali kroz ono što volim. Jer djeca se vole igrati, djeca su stvorena za pokret, djeci je to ure, urođeno. Mi to kod njih ne moramo dodatno razvijati. Oni tu želju imaju, imaju potencijal. Ali samo što će s tim, je zapravo na nama. Mi imamo odgovornost kako ćemo ih poticati. Tako da, da uh -huh. zaista jako važno e, bivati i ne, se, ne previše govoriti ovako, onako, jer s tim možemo zaista zaustaviti tu kreativnost. Da, baš tako, jer djeca imaju određene osjetljive periode za razvoj neke vještine. I ako se mi... Previše petljamo u tu igru, u, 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 uh, mijenjamo smjer i, im, i zapravo čak uh, ne bih rekla petljamo u igru, nego kad mi imamo na umu kako bi ta igra trebala izgledati sad, uh, što bi dijete trebalo razvijati, onda vrlo često uh, totalno propustimo taj osjetljivi period. Znači, moje dijete sad istražuje. To nešto za što je njegov mozak sada baš spreman. I, moram, I zato je to promatranje važno jer onda zapravo pratim te njegove osjetljive periode. Puštam da ono razvija tu igru u određenom smjeru. Pa neću kad stavim tempere, neću mu reći kako da nacrta kuću, nego ću pustiti da ono istražuje ono što njemu, njegovom mozgu u tom trenutku treba. I sada tu dolazimo do tog pokazivanja, ali možda je to neka druga tema ukalupljivanja djece, a to je da, da, dopuštamo djeci da prikažu nešto na svoj način. Pa na primjer, evo jednom sam baš podijelila na Instagram kako me je Eva pitala nešto smo razgovarale o bojama dok smo šetali i pitala sam kakve je boje trava, rekla je plave, bila je malena. I ja sam na to pitala a kako je boje nebo i ona je onako onda se zamislila i sad je tu, pazi ti to, znači ja sam pust, ja nisam rekla ne, ne, trava je zelena, što roditelji vrlo često rade, nego sam pustila, znači ja sad promatram i puštam dijete da zaključi samo i možda neće zaključiti tad, ali će zaključiti za dva dana. I sad nekima na Instagramu to bio šokao, ne možeš ju pustiti da misli krivo. No kad sam ja rekla, a, kakve boje nebo, onda je ona tu stala, aha, plavo. I onda sam ja rekla, aha, a kakve boje trava? Zelene. I sad ona, ona je sama došla do tog zaključka. Ona nije morala doći. Ali sutra ćemo pronaći novu situaciju u kojoj će ona onda skužiti čekaj kako je jučer... I toliko će se taj mozak angažirat. Toliko će taj mozak učit. A da sam sam rekla ne, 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 trava je zelena. Znači njen mozak, da, možda bi na pamet naučio. I nauči, ona će kad tad naučiti da je trava zelena, nebo plavo. Ali koli, pitanje je koliko ću propustiti da mozak radi, da uči vještine rješavanja problema, zaključivanja logičkog. Znači, ono, to je ono što razvija našu djecu. Znači, pustit da nacrtaju ljubičasto drvo. I ono, za njih je danas ljubičasto. Da, zaista su naše reakcije ključne. I u samo igri. Naprimjer, uvijek je kontradiktorno ono, ako želimo da se djeta zaigra, a mi odemo nešto svoje raditi ono šutimo aha dijete se igra neću ga sad smetat zapravo bilo bi jako dobro da ga primijetimo da dijete dobije tu sigurnost od nas da, na, da ga vidimo jer to mu je zaista jako važno a to se i prije govorila a ono što mi radimo ne šutimo ono šuti jer dijete se sad igra i ja ću raditi svoje ali onda dijete nas kreće tražiti jer nas treba mm -hmm. a... želiš kao da uh, um da zapravo ga pohvalimo na neki mm -hmm. e, konstruktivan način jer je u toj igri. Mm -hmm. Da, da. da. Mm -hmm. i upravo mu trebamo reći ono, vidim te, igraš se. Mm -hmm. Ili ja često kad nešto radim sa strane, nešto drugo pripremam, ne kažem, aha Lin, vidim, igraš se sa konetiksom I on mene pogleda, kimne i nastavi se igrat. Mm -hmm. Dakle, nisam prekinula tu njegovu igru ali sam mu dala tu jednu sigurnost slin ja sam ovdje ako me trebaš ovdje sam mm -hmm, mm -hmm. a to je omogućilo da, upravo tu danju igru ovo mm -hmm. sad ispada kao reklama za Konetix. <laughs> ali, nije, ali nije nego, nego sad ste volimo. se igrali s Konetixom, ali volimo. u redu je uh, ok svi znaju koliko ga volimo E, da, o, ali ne, evo, super da sam to rekla, jer dolazimo do toga kakve igračke trebaju biti. Konetix je tip igračke koji je otvoren. Znači, ima beskonačne mogućnosti igre i to je ono što želim naglasiti, što često naglašavam. Što je igračka aktivnija, dijete je pasivnije. Znači, mi kod kuće, od kad se Lin rodio, nemamo niti jednu igračku koja svira i blješti. Imamo pijanino ono kao maleni dječji ali nemamo igračke koje funkcioniraju tako da ti stisneš dugme i uh, igračka svira ti stisneš dugme ona svijetli zašto jer ja stvarno vjerujem u to da što je igračka aktivnija dijete je pasivnije jer ako ono ima to nešto da stisne i da to svira to je to što će dijete raditi ali ako mu ja dam kamiončić koji nema znači ne svira ne blješti ništa se ne događa Dijete će to zamišljati. Dijete će proizvoditi zvukove. Znači, pa se tu i razvija govor, razvija se mašto. Generalno, razvija se mozak jer ono to sve proizvodi. Ono osmišlja kako taj čučuč, pa, pa da li... Znači, znači, ono stvara sve to. Tako da, stvarno, mislim da, je, da, je, da te sve aktivne igračke samo dovode do toga e, da je dijete pasivno i da nas puno više traži. Puno, puno, puno više. Da, da mislim da, na primjer, e, kada se životinje glasaju, to bude često, jer u toj dobi od dvije do tri godine, tu se krećemo već aktivno jako upoznavati sa životinjama i s njihovim e, načinom glasanja. E, I e, ako mi uvijek pritisnemo i uvijek nam se na isti način jedna mačka glasa to, to nije realno. Mm -hmm. Dakle, to nije ona realnost koju ćemo čuti u prirodi. I zato je važno da jednom možda mi kažemo tiše, jednom glasnije, jednom na neki drugi način se glasamo kao mačka. E, I tako potičemo dijete da shvaća koliko je svijet oko njega raznolik. Koliko je, e, koliko je jedinstvena svaka, ne znam, svaka ta mačka u tom svijetu. Mm -hmm. I onda ga potičemo da kada izađemo van da sluša, da osluškuje oko sebe kako će to biti. Mm -hmm. Baš to, jer te svirajuće igračke uh, ono, to je sve uh, Ok, to su tu ti zvukovi, ali kad, kad, kad je igračka pasivna i kad dijete to se stvara, to je toliko uh, toliko više različitosti, toliko više učenja i uh, o, da, evo, ajmo usporediti, baš sam jedno mi jednom i snimala i ponovno, nisam to nigdje stavila, ali e, dobili smo neku igračku koja svira. Pa sam gledala i e, šta dijete radi sa tom igračkom, i onda sam uspoređivala sa e, recimo. E, drvenom nekom čašicom i silikonskom nekom igračkom uh, iz kuhinje nešto. I ono, uh, gledam tu igračku koja ima dugmiče i svira i gledam ove druge dvije, znači drvenu čašicu i silikonsku nešto. Nemam pojma više ni ja što. I sad gledam šta sve dijete radi sa ovim drvenim i silikonskim. Znači ovo drveno uh, će lupka po podu pa će gledat koji je to zvuk. Znači on će, dijete će proizvoditi zvuk. Ali ako lupnem jače, je jači zvuk. Pa ako manje je, tiši zvuk. A tipka, sve je isto. Stišćem tipku na igrački, sve je isto. I to je sve što radi. Mi zapravo zaglupljujemo dijete. Znači, ja se usudim to reći da mi zaglupljujemo djete. Onda uzme tu drvenu čašicu, stavi je na lice, i skuži možda da je to, to, to drvo toplije od možda silikonsko kad stavi na lice. Znači ono to, to, toliko je više učenja a, nego što je sa tim tipkama koje sviraju i blješte iako mi mislimo da je to ono stvarno cool. Da, i sad mi pada na pamet osnovno osnovno načelo Montessori pedagogije, a to je pomozi mi da to učinim sam. Daj mi ono što ću moći istraživati. Daj mi ono što mi u ovom trenutku najviše treba. Sve ostalo dijete može samo Naravno, tu se ne govorimo e, toliko o emocionalnom razvoju jer nas tu djeca izrazito trebaju, ali e, i tu mi dajemo našu prisutnost, ali ono što se u djetetu događa je opet na djetetu samom i tako djete samo sebe zapravo izgrađuje na neki način i e, dobiva iz okoline maksimalno ako mu omogućimo i te aktivnosti i te igračke koje će u njemu potaknuti, Interes koncentraciju Koja je toliko važna U današnjem svijetu Jer zaista ono, moraš učiti Kada pišeš neki paks Moraš puno provesti vremena na učenju Ali to bivanje u koncentraciji Je zapravo ono kako smo učili prije Kada smo bili puno manji Mm -hmm. i baš to često mi roditelji me pitaju uh, kako da ga uh, potaknem da se koncentrira duže e kroz sve ovo što smo pričale mm -hmm. kroz način na koji pristupamo igri okruženju za igru kako se uh, uključujemo u igru koliko promatramo koliko smo rekla bih uh, kod marije Montessori je baš specifična ta usporenost ali to je to uh, to promatranje uh, svakog koraka što dijete u svakoj aktivnosti uči to ne, ne znači da, da mi kao roditelji moramo promatrati dijete cijeli dan ali kad god ga promatramo, da ga gledamo sa tim drugčim očima, da vidimo te sitnice koje dijete uči sa tom jednom drvenom čašicom, a ne i dva pompona, a ne sa hrpu svirajućih igračaka. Dakle, taj način na koji pristupamo svemu ovome o čemu smo pričale zapravo gradi sposobnost našeg djeteta da se koncentrira, da rješava probleme, da uči. I onda kada dođu u školu, neću reći da je kasno, ali mnogo je teže krećemo od početka koliko smo s djetetom strpljivi koliko mu dopuštamo da sudjeluje u aktivnostima svaki dan kakve igračke nudimo i na koji način i koliko ih je znači ako je hrpa toga jednostavno dijete leti iz jedne u drugu i onda ne može ni u školi biti koncentrirano znači ono njegova pažnja nije razvijena na taj način i sada bi još voljela samo za kraj naglasiti jer znam da je to roditeljima važno to su osobne granice znači kada mi govorimo svemu tome to ne znači da mi trebamo biti nezaposleni roditelji koji cijele dane imaju vremena prati dijete, ne. Nego to je kad jesmo s njima a jesmo da smo na taj neki drukčiji način s njima. Ali ono što želim naglasiti je da svi mi roditelji imamo pravo na osobne granice. A to je da moje dijete se može htjeti sada igrati sa mnom, ali ja mogu reći da sada ne želim. Znači tu ne govorimo da se mi moramo igrati cijele dane, da mi moramo biti dostupni uvijek njima. Ne, osobne granice su jako bitne jer i dijete onda uči da je ok poslušati sebe i, i, da, da je... Ok, nekad reći ne odnosno uvijek kada osjećamo tako. Tako da uh, ono što vidim je da uh, mnogi roditelji koji se trude odgajati svjesno biti tu za svoje dijete ulaze u to da su uvijek tu kada dijete ima želju za igru ili bilo što drugo. I onda na primjer kada oni jedu, a dijete želi da ih sada ljulja, dižu se i ljuljaju, ali to je naša osobna granica ja sada jedem znam da želiš da te ljuljam i sada ne mogu sada jedem čim završim ću te ljuljati do tada možeš te ljuljati sam ili sama ili možeš ne znam slagati kocke dakle ta osobna granica je uvijek dobrodošla i što uh, ako ih nismo imali do sada i sada ih uvedemo uh, sigurno će dijete reagirati znači moramo biti dosljedni i onda će i dijete naučiti, aha, ok, mama ima granice ili tata i kad kažu da sada se ne žele igrati ili ne mogu, to je ok. Ali ono što je tu korisno je, kada kažemo to ne, da, ka, da ponudimo djetu što ono može raditi dok mi radimo to nešto drugo. Bez toga, da mi samo govorimo ne mogu se sad igrat, ne mogu, ne mogu, igraj se sam, ali što da se igram? Znači nemaju, ne razmišljaju djeca kao i mi da sve u znaju šta slijedi, već ok, gle vidi, možeš ovo ili možeš ovo. Što ćeš se ti igrati dok ja čitam knjigu? Evo, to je ovako jedan tip, Samo trik kažem, na kraju. E, mislim da je upravo ove osobne granice koje si sad spomenula, da su one dio također poticajnog okruženja. Jer kada smo rekli u poticajnom okruženju, na samom početku rekli smo da je ono i fizičko, ali i u nama. Dakle, u nama kao roditelju, u nama kao odgojitelju ili nekoj trećoj osobi koja je sada tu za dijete. I upravo te granice su zaista jako važne, osobne granice, da djete uči o samom sebi i one će dati djetetu sigurnost. Aha, ovo mogu, a ovo ne mogu. Ili ovo želim, ili ovo ne želim. I to je zaista ono što će poticati djetetovu mm -hmm. igru. Mm -hmm. Tako je, da, slažem se. Ajmo mi sada jedan izazov. <laughs> ja pozivam sve vas, roditelje, da... U sljedeće, sljedećih tjedan dana pokušate vježbati nešto i nadam se da će onda to ostati vaša navika, a to je da uđete u igru s djecom svjesno. To znači da probate samo promatrati što vaše dijete radi, na koji način to radi, što mu je važno, što nije i reflektirati. Aha, vidim stavio si ovo. Aha, želiš da ja ovo. Znači, da malo pratite dijete i probate. Možda dijete vas neće ništa tražiti, možda ćete samo gledati, znači samo promatrati i pratite pokrete ruku, pokrete tijela, što govori, kako govori, kako nas gleda, što osjeća, na koji način. Znači, baš ući u svijet djeteta i to će sigurno jako puno pomoći za ubuduće za sve ovo što smo pričali dalje. Ne moramo puno, da, baš ne moramo puno. Uh, moramo sam, samo biti svjesni, a to nam je najteže. <laughs> I drugi izazov koji imamo, uh, a to je da uh, si uzmete uh, koji dan ovaj tjedan, uh, sljedećih uh, sedam dana i pročistite taj prostor. Znači, pogledajte koliko igračaka imate, uh, raspo, uh, ako imate kutije u kojima su sve igračke vadi sve van i raspoređuj znači, u, i to smo zaboravili spomenuti u domu trebaju biti igračke raspoređene znači, na primjer opet se vraćamo na konetiks kraj njih su mi često životinje onda puzle su na jednom mjestu tu je kuhinjica. znači otprilike kako djeca kao što im i mi imamo znači suđeno nam je na jednom mjestu ovo nam je na, na drugom a ne da je u jednoj kutiji lutka kocke i ne znam što, što još sve ne dakle da malo rasporedimo te igračke da ne postoje kutije svaštare da a, osiguramo da djeca imaju t to jedno mjesto u dnevnom boravku na primjer ako oni bez obzira na to koliko godina imaju ako oni nemaju jednu podlogu za igru ili tepih ili nešto u dnevnom boravku gdje oni znaju da je to mjesto gdje oni mogu sjesti i nešto slagat, a, a, je, tu je ta doza doza ne, nelagode a, jer oni ne mogu kocke slagati na kauču znači mi imamo kauč za to je tako znači kad god ja želim o, uživat, odmarat, čitat knjigu, bilo što, e, idem na kauč, to je moje mjesto. A koje je njihovo mjesto? Koje ko je to njihovo mjesto za kojim posegnu najviše? I vjerujem da je to ta nekakva podloga za igru ili nekakvo mjesto u dnevnom e, boravku. Zatim da imaju nekakve otvorene police. To može biti možda Mislim, ako nemamo nekakve police ili uvjete, pa to može biti i na, ako imamo televiziju, to je uvijek u dnevnom boravku nekakav element. I mogu biti i oko televizije. Ja doslovno nekad stavim par igračaka kraj televizije. I to je isto ok. Znači, da nekoliko igračaka bude na vidljivom mjestu. Recimo, 5 šest. Ovisno, naravno, dobi. 3, četiri za, za malu bebu je dovoljno. I ovaj. ostalo sve u ormar i onda mijenjajte kako vidite da djeci opada interes. Ili ako vidite da se djete zaigralo sa životinjicama, pa se sjetite, joj, u ormaru imam nekakvu kućicu ili nekakve kocke, ajde da ja to izvadim kraj životinjica i vidim šta će se desiti. Da, mislim da je ovo što se rekla zadnje, vidim što će se desiti zapravo ključno ovog podcasta, jer igra je uvijek nepredvidiva i uvijek se nešto dešava, a mi smo oni koji možemo dopuštati zaista da vidimo što će se desiti, što će nam naše dijete pokazati, kuće nas odvesta njegova mašta i njegova kreativnost. Mm -hmm. Tako da mislim da je to u ovom dijelu izazova da, budemo, da roditelji budu svjesni u igri s djetetom, da puštamo što će se desiti. Mm -hmm. I sad se to provlači, mi danas pričamo o igri i igračkama, ali taj pristup se provlači kroz cijeli moj rad puštam što će se desiti. S roditeljima s kojima radim često razgovaram o tome ono ne moraš ništa riješiti. Samo biti tu za svoje dijete, samo validirati, samo reflektirati što je i kad imamo takav jedan pristup, onda zapravo ja, ja bi bih to nazvala balansiran, ono mi smo balansirani kao neki podnavodnik je balansirani pristup. I onda i djeca funkcioniraju tako. Odjednom, ono kako ti imaš dijete koje se igra samo, koje je tako mirno i koje te sluša. Pa vjerojatno zato što nisam toliko puno nemirna, što nije hrpetina igračaka, da mu se skreće pažnja, što mu ne skrećem pažnju, što, ga ne, što nema straha od kazne, već kad pogriješi razmišlja Uf, šta sam tu mogao drukčije. umjesto da razmišlja kako da se spasim. Znači ono, to su sve, to, to je taj zapravo bazični pristup koji onda rezultira time da je dijete smirenije, balansiranije, ako mogu tu riječi iskoristiti. I onda, i onda je sve zajedno lakše. Da, da, zaista. A upravo ovaj pristup određuje slika o djetetu kao jednom upijajućem umu, a opet Montessori jel, zaista upija sve. Upija nas kao osobe s kojima biva. Uh, upija okolinu svoje okruženje sad bilo ono poticajno ili manje poticajno dijete će ipak sve upiti mm -hmm. tako da je zaista evo neka ovi izazovi možda potaknu i gledanje na dijete koje upija mm -hmm. da upija apsolutno sve uh, i to je to može biti tema nekog sljedećeg podcasta jer upija baš sve. I evo ga, došli smo do kraja. Lucija, hvala ti. Na kraju mi pričamo sat vremena. Ja sam znala da moramo i konačno će biti moj Damjan sretan zato što on kad mi tako pričamo između mojih poslova kaže, zašto to ne snimate? Zašto to ne snimate? Jer ti razgovori, ono, najljepše je u razgovoru i ono kad, kad priča krene i nekako onda najviše damo od sebe. Tako da mi je baš drago da si, da si bila danas ovdje. Hvala ti. Hvala tebi Tanja što si me pozvala. I evo, baš, baš, mi je ovo prekrasno iskustvo gdje i ja osještavam koliko zaista volim bivati bivat sa djecom. Mm, baš mi je drago. Hvala ti puno. Ako se odlučite urediti okruženje za igru, učiniti ga poticajnim nego što je, riješiti se igračaka, organizirati i razvrstati što god, ako vas je ovaj podcast potaknuo na ikakvu promjenu, vrlo rado ćemo čuti to, veselimo se čuti. Slobodno podijelite svoje iskustvo, pošaljite misličice na Instagram, stavite ih slobodno i na story, pozovite druge na to da poslušaju podcast i slobodno podijelite iskustvo kako je to raščišćavanje i preslagivanje ili bilo kakva promjena koju ste učinili utjecalo na igru vaše djece. Veseli me, čuti i jedva čekam.